Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ovaj horoskopski znak će biti najsretniji u julu 2022. godine. Dobija novac, ljubav i dobre prilike. Da li ste to vi? Astrolozi ističu da će jedan horoskopski znak u julu imati posebnu naklonost zvijezda i planeta. Da li ste vi to? Dobitnici sretne energije u ovom mjesecu definitivno su strijelčevi. Oni će imati uspjeha na svim životnim poljima. Zahvaljujući ranije uloženim naporima, ubirat će plodove svog truda cijelog jula. To ne znači da samo treba da čekaju na sreću, već da se aktiviraju i da prihvate šanse i pozitivne promjene koje ih očekuju. Imat će šanse da ostvare sve svoje planove, moraju vjerovati u sebe, to je posebno presudno za svaki uspjeh. Najuspješniji period za strijelčeve bit će druga dekada u mjesecu. Na poslu je moguće unapređenje što se može pozitivno odraziti i na financije ovog horoskopskog znaka. Astrolozi im savjetuju da nastave da rade punim tempom, jer sve što sada osmisle i isplaniraju može imati pozitivan efekat u budućnosti. Poseban uspjeh očekuje strijelčeve koji vode sopstveni biznis ili se bave trgovinom. Na privatnom planu imat će podršku porodice. Oni koji još uvijek nisu pronašli svoju ljubav, sada imaju priliku da se zaljube i povežu sa srodnom dušom. Iako će možda ovaj odnos na početku izgledati kao avantura, postoji šansa da se unaprijedi i da dugo traje. Uprkos svim dobrim astrološkim prognozama, strijelčevi u julu treba da paze na novac. Ukoliko dobiju veću sumu novca i zarade više, bolje je da uštede nego da rasipaju. Doći će i trenutak kada ga možete profitabilno uložiti. Ako su u vezi, imat će više vremena za partnera. U ljubavi ih čeka kreativnost i samospoznaja. Ovo su signali da se romantične varnice ponovo mogu rasplamsati. Ovo je odlično vrijeme za duhovni rast i pronalaženje harmonije sa sobom. Saturn i Jupiter donose najveće promjene ovog juna. Dok mjesec podsjeća koliko je važno fokusirati se na sopstvene želje i instinkte, a ne zaboravite i praktičnost. Strijelčevi, uživajte u svom najsretnijem mjesecu. Maksimalno. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.